bez komentara. Da li ćete sada koristiti svoje ovlaštenje onako? Da, do kraja. Pa. Od tada sva naša djela i nedjela činjuju se da li ćemo izgraditi zemlju koju smo obećali svom narodu. Koristit ću sve mogućnosti koje mi Ustav pruža kako bi se izbjegla katastrofa. Za ovu državu je palo oko 17.000 mladih života. Ne bi se smjelo s njom igrati. Ne bi se smjelo pravo i pravna, čestita država podrediti kriminalu.